The Elder Scrolls serijal je s nama već 17 godina. U tom prilično širokom vremenskom rasponu zasigurno ste se barem jednom susreli s njime, pa vjerojatno znate da ga uvijek krase velike ambicije te impresivni dosezi. Njegov peti dio, podnaslovljen kao Skyrim, nije iznimka u tom pravilu, pa idemo vidjeti u čemu je to ambiciozan, a u čemu impresivan. Radnja Skyrima stavljena su u ulogu Dovahkiina, protagonista s dušom zmaja. On se nađe na krivom mjestu u krivo vrijeme te biva osuđen na egzekuciju, no u nju se pak umješa jedan zmaj kojemu se nimalo slučajno može suprotstaviti jedino naš junak. I to je sve što vam je potrebno za avanturu. Dakako, nije na odmet to što je kraljevstvo Skyrima na rubu građanskog rata, jer taj motiv daje dodatnu primjesu glavnoj radnji. Drugim riječima, priča u Skyrimu relativno je intrigantna te interesantna. Nećete u njoj naći neku posebnu dramu, ali vas to ne bi trebalo smetati. Jedina prava primjedba u ovom segmentu je beskarakternost likova, što je i tipično za Bethesdine igre. Likovi važni za priču tretirani su kao potrošni materijal, a karakterno ih zasjenjuju čak i sporedni likovi. Skyrim je teritorijalno manji od Cyrodiila i Morrowinda, no to u ovoj igri nećete ni osjetiti. Dapače, svijet je vrlo veliki sadržajan, a zapanjujuće je koliko se različitih regija njime proteže. Ono što je također iznenađujuće jest atmosfera igre, odnosno sitni detalji iste. Zimski ugođaj primjerice pogođen je savršeno, a pogođena je i paleta neprijatelja. Zadaci su u načelu čista Elder Scrolls klasika. Na jedan zanimljiv, liberalniji quest dolaze dva linearna poštarska, što je solidan balans za jednu tako veliku igru. Novitet je da se zadaci u nekim slučajevima prebacuju s jednog NPC-a na drugog. Međutim, takozvani Radiant Story sistem nije baš uvijek tako fleksibilan, pa ne možete primjerice ubiti osobu koja je specifično vezana za neki drugi quest. Borba je obogaćena na više razina. Uvedeno je baratanje dvama oružjima istovremeno, odnosno omogućeno je kombiniranje oružja i magije. Razlika je u tome što se za magiju sada ne koristi zasebna tipka, pa ako primjerice imate oružje koje zahtjeva obje ruke, do čarolija možete doći jedino promjenom. Borba još uvijek izgleda umjetno. Udarci nemaju vidljivi fizički utjecaj na neprijatelja sve dok on ne umre, a i sama inteligencija NPC-a je i dalje kaotična. Neke reakcije neprijatelja na stealth ubojstva i zasjede su nadasve čudne, što se može reći i za samoubilački nagon suboraca koje se ne može kontrolirati. Ipak situaciju spašava raznolikost pristupa i manja doza potrebnog taktiziranja. Velika prednost nad neprijateljima su takozvani shoutovi. Proces dobivanja shouta sastoji se od pronalaženja istog na lokacijama razbacanima po mapi, a potom otključavanja te moći pomoću duše zmaja. Naravno, tu dušu dobivate kad srušite jednu od tih letećih zvijeri. Shoutovi variraju od striktno ofanzivnih do popratno korisnih. Ne može ih se koristiti više u isto vrijeme, a svi se mogu nadograditi na snažnije verzije. Kad već spominjemo zmajeve, reći ćemo kako su odrađeni vrlo dobro. Skriptiranost im je vidljiva, ali su borbe s njima vrlo dinamične. Negdje pri sredini igre znaju postati malo zamorne, premda uvijek postoji mogućnost da ćete zmaja susresti u nekim drugačijim uvjetima, zbog kojih će borba s njima opet biti zanimljiva. Napredovanje iliti razvijanje lika ponešto je izmijenjeno u odnosu na Oblivion. Dominantne i specifične vještine sada određuje samo rasa koju igrač odabere. Umjesto različitih razina pojedine vještine, sada su tu razgranati perkovi, čiji su bonusi češći i primamljiviji. Nije teško zaključiti da je Skyrim rađen s konzolama na umu. Za početak, korisničko sučelje ostavlja vrlo podijeljen dojam. S jedne strane, dizajnirano je da bude profinjeno, a s druge strane pati zbog limitirane funkcionalnosti. Najbolji primjer toga je inventory, u kojemu je nemoguće usporediti statistike svih predmeta. Srećom, čovjek se s vremenom navikne na to, a tu je i nada da će moderska zajednica uskoro ponuditi svoju alternativu ovom minusu. Slično vrijedi i za grafičku stranu igre. Skyrim većinu vremena izgleda impresivno, u eksterijeru je sve idilično, dijelom zbog novog pokretača, a dijelom zbog dizajnerske maštovitosti. Efekti vode su odlični, a vidljivost u daljini iznimno velika. No kako to obično biva, stvari su dosta mutnije kada ih stanete promatrati iz blizine.
Teksture su prilično niske rezolucije, sjene su dosta nezgrapne, a likovi relativno ukočeni. Bugova ima, ali srećom ne u onoj mjeri na koje smo navikli u Bethesdinim igrama, već se obično ovdje radi o nekim manjim nelogičnostima. Što se zvuka tiče, i taj segment svakako bilježi pomak kvalitete. Voice acting je osjetno poboljšan, a glazba je određena na zaista zavidnoj razini. Let me show you the power of Talos Stormcrown! Skyrim na kraju ima dijagnozu kako smo nedavno vidjeli u novom Deus Exu. Igra je to čiji pojedinačni elementi možda nisu najbolji u svojoj klasi, ali je nedvojbeno kako u cjelini tvore vrhunski naslov. U RPG žanru bilo je svakako zanimljivijih priča, interesantnijih questova i doređenijih sustava borbe od onih u Skyrimu. Međutim, u kombinaciji sa impresivno sadržajnošću i kvalitetnom atmosferom, ti elementi daju proizvod koji vrijedi i više nego što ćete za njega platiti. Ukoliko cijenite dobru avanturu i obožavate istraživanje, teško da ćete naći išta bolje od Skyrima. To je daleko najbogatiji RPG ove generacije i igra u kojoj će ljubitelji žanra utrošiti na stotine sati.